svi mi koji imamo svoju djecu gledamo na njih kao nešto najvrednije na svijetu. Tako i ja, tako i svi ovi roditelji koji su tu sa svojom djecom. I zbog toga, kao što sam rekao prije, nisam prvi put tu i bit ću i u budućnosti. Prije svega da ovim roditeljima, odnosno njihovoj djeci, da dam podršku. Nije to ni prvi, a neće biti ni zadnji put da sam ja tu. Mislim da je nama Telemah, odnosno meni, glavni cilj danas da pokažemo ovoj djeci, odnosno njihovim roditeljima, da smo tu uz njih i da nisu sami. I da treba da vjeruju i vjera će, nadam se, na kraju i ovoj djeci da ozdrave što prije. Mislim da samim ovim treba da pokažemo isto tako svim ostalim ljudima, organizacijama, da prepoznaju, kao što smo prepoznali mi, da je ova roditeljska kuća svi u nas, i ja se nadam da će i u skorijoj budućnosti nastaviti ljudi da dolaze, odnosno vi novinari da svojim prisutstvima i svojom pričom da pozovete sve ostale koji su u mogućnosti i koji imaju želju. Bez obzira, sama posjeta ovim ljudima je njima velika.